Uništene i napuštene zgrade svjedoci su tužne priče imotskog gospodarstva. Agrokoka, koja je bila simbol nekada uspješnog imotskog gospodarstva, doslovno je nestala. Ostale su samo dotrajale prostorije pune otpada u kojima su nekada radile tisuće Imoćana. A da se od nekadašnjeg gospodarskog diva poput Agrokoke pokušalo izvući sve što se moglo, svjedoči i trafostanica koja je razmontirana, a čiji dijelovi su vrlo cijenjeni na tržištu metala. No nije samo Agrokoka ta čiji prostor zjape prazni. Dotrajala zgrada stare pošte na starom kolodvoru već odavno vapi za obnovom i prenamjenom. No najveće polemike vode se oko zgrada Dogane, nekadašnje stanice za otkup duhana, u kojoj su svoje prostore našle imotske udruge, među kojima i Udruga mladih, koja već nekoliko godina zastupa stajalište da bi Dogana trebala pripadati gradu Imotskom. Dogana treba biti vlasništvo grada Imotskog. Dogana se sad nalazi trenutno vlasništvo države, Ureda za upravljanje državnom imovinom i mi smo već 5 godina, 6 pokušavamo motivirati grad da krene u realizaciju, znači, tog projekta, da ta dogana i bude gradska. Mišljenja smo toga da stvarno treba pripast gradu, jer grad Imotski u budućnosti će se širiti, taj grad nema svojih prostora, grad kao grad nema svojih prostora, dosta udruga nema svojih prostora, neki drugi inicijativa nemaju prostora, znači, za djelovanje istih. A dogana je ogroman kompleks gdje bi mogao naći grad Imotski i udruge ili eventualno neko sveučilište ili neka škola. Ima milijun opcija, samo jedna je opcija koju Udruga mladi vidi, to je da se ta dogana ne privatizira, da bude vlasništvo jednog čovjeka. Svjesni ste šta je sa Imotskom radilo i kakve su sve zgrade i tvornice otišle u privatno vlasništvo, šta je se dogodilo svima. A takva bi sigurno dočekala, takva budućnost bi dočekala i dogan u slučaju da se privatizira. Bilo Pavlović ističe kako ima mnogo mogućnosti za prenamjenu dogane, a i sama Udruga mladih predstavit će projekt prema kojemu bi se dogana mogla prenamijeniti. Mi ćemo dati svoj prijedlog, znači kako bi te zgrade u budućnosti možda mogle funkcionirati i šta bi se moglo dešavati u njima. Što smo rekli, od muzeja gore i nekoga komercijalnog dijela, znači privatnog javnog partnerstva i djelovanja samih tih udruga. Da grad i gradonačelnik stvarno trebaju napravi korak koji će biti baš korak za budućnost grada ovoga